Glavni cilj kampanje Ne budi loš, koristi koš je povećati stopu recikliranja i smanjiti količinu miješanog komunalnog otpada. Nudi se puno mogućnosti, i odvoz na kućnom pragu, i zeleni otoci, i reciklažno dvorište, i besplatan odvoz električnog otpada, zbrinjavanje lijekova i svega ostalo, tako da imamo sve mogućnosti, samo treba po meni ljude bolje educirati, naučiti i na neki način im objasniti zašto je važno odvajati otpad i zašto je bitno smanjiti taj miješani komunalni otpad, da nam se ne bi dogodile stvari, evo, koje nažalost se događaju u nekim drugim mjestima, odnosno gradovima, na velikim odlagalištima otpada. Cilj je zapravo, evo, to izbjeći i educirati ljude, naučiti, a onda možemo krenuti dalje. Nadam se da će ovaj vizual pomoći, ne budi loš, koristi koš, i da ovu platnenu vrećicu, na taj način ćemo ujedno i promicati da se ne koriste plastične vrećice, pa će susjed susjedu pokazati kako ima platnenu vrećicu, pa ćemo je na taj način malo potaknuti interes, ali da, u principu, u pozadini tog povećanja svijesti je i ta velika naknada koju plaćamo za neodvajanje komunalnog otpada. Obzirom na ciljeve koje imamo, daleko smo od željenog rezultata. Dakle, trenutno smo na stopi od otprilike 20%, trebamo biti na više od 50%. Prva ekoradionica, koja je samo jedna od niza aktivnosti u sklopu ovog projekta, odmah je pružila nadu u bolju budućnost što se tiče razvrstavanja otpada. Oduševljena sam sa količinom interesa i pitanjima, što mi zapravo svjedoči da sam možda bila i u krivu. Imamo svjesne građane i definitivno je to ona skupina ljudi koju želim dalje da pronose i promiču moju kampanju, našu kampanju. Imamo različite grupe na koje ćemo ciljati, pa ćemo tako s dolaskom ljepšeg vremena imati i praktične radionice, izrađivat ćemo kompostere, jer svako može sam kod kuće izraditi komposter od materijala koji ima par dasaka, kartona, biomaterijala. Ćemo zapravo pomoći ljudima da znaju ispravno složiti komposter. Imat ćemo i aktivnosti na otvorenom, imat ćemo eko šetnju za starije građane, imat ćemo eko kvizeve, eko piknik, plogging utrku, nadam se da ćemo uspjeti organizirati povodom Dana planete Zemlje veliku plogging utrku za one koji ne znaju, akciju čišćenja, dakle trčimo sa vrećama za smeće, i niz aktivnosti koje će biti usmjerene na škole i vrtiće za našu mlađu populaciju. Zeleni otoci pokazali su se kao problem u mnogim jedinicama lokalne samouprave koje su ih iz tog razloga uklonile, no općina Brdovec nije pribjegla tom rješenju. Ja mislim da smo jedina općina koja nije uklonila zelene otoke, iako moram reći da se vrlo često borimo sa pitanjem zelenih otoka, jer jednostavno često i mještani to vide, pogotovo nakon vikenda, oni znaju, izgleda zaista zabrinjavajuće, ali evo, borimo se s time koliko ide, jer smatramo da je bolje da bace na zeleni otok nego da bace u prirodu. To nam je bil cilj, vjerujem da se svi sjećate Hrkana, kampanje koje je postigla zaista veliki učinak, i ta nekakva odlagališta u prirodu su se zaista smanjila. Ono što je bitno za zelene otoke je naglasiti da, evo, i nekakva forma kažnjavanja ljudi je polučila rezultate. Ljudi zaista paze na to kako se odlaže na zeleni otok, i jako važno je reći, to ću još jednom ponoviti, ako na zelenom otoku nema mjesta, nemojte ostavljati otpad pored zelenog otoka. U Ključu Brdovečkom postoje reciklažno dvorište gdje možete slobodno doći odložiti otpad bez ikakvih problema. Općina Brdovec svake godine plati 20 do 30 tisuća eura kazni zbog nerazvrstavanja otpada, što se uz malo veću svijest građana može izbjeći, pa bi se ta sredstva mogla uložiti u nešto što će povećati kvalitetu života stanovnika, poput izgradnje dječjeg igrališta ili sličnog.